Pa evo, naš narod nekad zna reći, onako kako ti počne nova godina možeš očekivati da će ti tako biti kroz čitavu godinu. Ako sudimo prema ovome kako je kaotično u zdravstvu godina počela, loše nam se piše. Ministar je umjesto onih uobičajenih čestitki koje se daju početkom nove godine u smislu sve najbolje, puno sreće, zdravlja, poručio našem narodu jednu prijetnju koju je Mažuranić još prije 150 godina napisao: harač rajo, harač ili još gore biće. U Saboru, kada smo imali raspravu o zdravstvenim zakonima, s podsmijehom su dočekane od strane ministra sve naše primjedbe i opaske kada smo ga upozoravali da to što je odlučio i što namjerava provesti nije dobro i da će se loše završiti. Evo, sada je počelo i vidi se kako loše ide. Upozoravali smo ga da će građani izbjegavati zdravstvene ustanove i da će dolaziti liječniku zbog toga što moraju platiti već kad kroče u ordinaciju, da će dolaziti samo kada ono što se kaže voda dođe do grla, dakle kada više ne mogu izdržati. Izbjegavanje liječnika će biti nešto što je uobičajeno, no ministar je to odbacio. No možda je to i ministrov cilj, pacijenta maknuti iz cijele priče. Jer pacijent je taj koji troši, dakle ako ga maknemo, riješili smo problem. Pacijent je taj koji troši proračunska sredstva, taj koji se usudio staviti na listu čekanja i praviti tamo nekakvu gužvu. Dakle, u onom trenutku kada se pacijent makne, stvar riješena, čitav problem nestaje. Participacija je riječ latinskog porijekla, no bilo bi pošteno danas reći što ona zapravo znači. Možemo ju prevesti na razno razne načine koji su razumljivi našem narodu. Već spomenuti harač, porezna bolest, pljačka hrvatskog naroda, reketarenje pacijenata i sl. Ovim zakonima, ovom reformom, nazovi reformom, se vidi da ova vlada nema niti trunku socijalne osjetljivosti, jer svi moraju plaćati. Proračunska rupa punit će se iz džepova građana. Smatramo da je ministar trebao odrediti paket besplatnih usluga u zdravstvu, koje će građanima koliko toliko jamčiti sigurnost da ukoliko se razbole neće morati prodati kuću ili neće se morati zaduživati kreditima. Dakle, ono osnovno što će dobiti od liječnika bez ikakvog luksuza, ali da osjećaju onu sigurnost kad idu kod liječnika i osjećaj zaštite da imaju. Prema izvješću iz Brisela nedavno, Hrvatska ima treći najgori sustav u zdravstvu. Jedna od rijetkih pozitivnih opaski u tom izvješću bila je to da je liječnik obiteljske medicine lako, odnosno dobro dostupan pacijentu. Ministar se očigledno odlučio upravo od te stvari odreći, jer ovim stvara jedan jaz između pacijenta i liječnika. Plaću liječničku će biti potpuno nemoguće održati, a kamoli povećati ovo što ministar najavljuje, jer naprosto danas znamo da su, ministar očigledno to ne zna kako funkcionira jedna ordinacija obiteljske medicine, ali one su već danas po frekvenciji prepunjene pacijentima, dnevnoj frekvenciji, liječnici i sestre, previše pacijenata mimo svih standarda, iznad svih standarda zbrinu i naprosto je nemoguće da nađu još vremena za one dodatne stvari koje ministar preporučuje da se rade, od malih zahvata, uvođenja katetera, čupanja uraslih nokti ili ne znam što sve, da bi dodatno uspjeli zaraditi. Dakle, to ni u teoriji nema šanse da se provede. No, također je ministar preporučio da radimo sistematske preglede. To će biti potpuno nemoguće, jer on također ne zna jednu činjenicu, da se ljudi vrlo nevoljko odlučuju na te preglede. Kada ih pozivate, oni su se čak spremni odazvati i potpisati da neće ići na sistematski pregled. Pa sad ne znam, je ministar zamislio da pacijente privodi
lasom kao svojim dječačkim snovima da postane kauboj. No, iako naša vlada ponekad od naše zemlje čini da Hrvatska potiče na divlji zapad, mi ipak potičemo da smo zemlja koja stremi ka ulasku u jednu uljuđenu i uređenu Europsku uniju. Što donosi ova kaubojska reforma? Ljutitog pacijenta koji s jedne strane plaća doprinose za zdravstvo, a još će morati platiti participaciju. Nezadovoljnu sestru koja će zasigurno biti na minimalcu, jer doktor, naravno kada će imati manju plaću, će ponešto nastojati i smanjiti i sestri plaću. Dakle, sestra koja radi za dvoje, za svoj posao medicinske sestre, a isto tako i blagajnice, i nezadovoljnog liječnika koji će za istu ili vrlo vjerojatno manju plaću morati raditi više. HDZ je početkom tamo 90. godina ljude tjerao u mirovinu što zbog političke nepodobnosti, što zbog one pljačke privatizacijske u kojoj su ljudi naprosto preko noći ostajali bez posla i naprasito odlazili u mirovinu. Odnos zaposlenih i umirovljenika se do te mjere poremetio da broj zaposlenih danas naprosto ne može servisirati iz doprinosa za zdravstvo i umirovljenike i djecu. Dakle, govorimo one umirovljenike koji ovaj, neće plaćati i dalje participaciju na jedan dio. Dakle, shvatili su da sada nemaju kuda, nego moraju jasno uzeti od naroda. Dakle, ono kao što sam već rekla, udariti ljude po džepu, jer naprosto ne mogu namaknuti novaca da zatvore proračunsku rupu. Ministar je nudio slavu da podijelimo u Saboru kada su se izglasavali zdravstveni zakoni. Rekao je, podržite to pa ćemo svi zajedno uživati u slavi koja nam slijedi iza toga. Ne, to je apsolutno neprihvatljivo. Mi smo ovdje danas došli čestitati liječnicima koji su se oduprli ministru, koji su pokazali brigu za pacijenta, liječnicima koji su odlučili ostati dostupni svojim pacijentima bez obzira imaju li koju kunu u džepu ili nemaju. Na tome im svaka čast i svaki od njih danas ima veće pravo biti ministar u ovoj zemlji od aktualnog ministra zdravstva, budući da naprosto pokazuje veću brigu za svoj narod. Odbili smo uzeti na sebe odgovornost za ovo što se danas događa. Odite u ordinacije, odite u ljekarne, vidjet ćete da je vlada totalni kaos. Ministar sada optužuje HZZO da je kriv što je provedba ovakva kakva jest. Dakle, nismo željeli sudjelovati u ovome i ta ponuda ministra da dijelimo slavu bi, da nije žalosna i da nije preko leđa pacijenata, nama bila u stvari smiješna. To je to. Hvala.